U ovim grubim vremenima važno je ne zaboraviti na one najranjivije, bebe. Unatoč pandemiji korone, naš posao zbrinjavanja najteže bolesne nedonoščadi i novorođenčadi se nastavlja. Mi u Zavodu za neonatologiju i neonatalnu intenzivnu medicinu KBC-a Osijek godišnje liječimo oko 350 životno ugrožene novorođenčadi iz naše i iz 5 slavonskih bolnica. Svake godine 60 novorođenčadi u KBC-u Osijek zahtjeva mehaničku potporu u disanju. Ovim putem vas molimo za pomoć pri nabavci suvremenog respiratora koji je sa svojim mogućnostima posebno učinkovit u liječenju najtežih stanja. Djeca čija pluća nisu dovoljno razvijena trebaju vašu pomoć. Pozivamo sve vas da svojim donacijama pomognete kako bi svim malim Slavoncima omogućili da dišu punim plućima. Nazovite 060 90 07.